zvuci su ovo nade za sve one životinje koje u Dubrovniku nemaju svoj dom, kao i nekolicinu preostalih pasa sa Žarkovice. Započelo je čišćenje pristupne ceste do budućeg privremenog azila na Grabovici. Iz gradske uprave pak javljaju i kako je s današnjim danom u okviru postupka javne nabave objavljeno javno savjetovanje za izgradnju privremenog azila za životinje. Paralelno s navedenim postupkom započelo je čišćenje i priprema terena do područja budućeg privremenog azila. Trošak pripremnih radova iznosi 50.000 kuna, dok u okviru postupka javne nabave procijenjena vrijednost radova na privremenom azilu za životinje iznosi 265.445 eura bez PDV-a. Predviđeni rok za izvođenje radova nakon okončanog postupka nabave i uvođenje izvođača u posao jest 90 dana. Cesta koja će voditi u privremeni azil jednog dana i budući prolazi pokraj samog odlagališta otpada koje do danas nije zatvoreno unatoč brojnim obećanjima, na što su i ranije apelirali pojedini gradski vijećnici. Ta lokacija ipak nalazi u neposrednoj blizini još uvijek otvorenog odlagališta na Grabovici, pa ne znam koliko će ona sa zdravstveno-sanitarnog aspekta biti zapravo sigurna i o tome će vjerojatno odlučiti nadležne institucije. Kao što znamo, Grabovica nije do kraja sanirana, a kao drugo, ja ne znam jesu li montažni objekti prema zakonu o zaštiti životinja uopće prihvatljivi da bi se nazvali azilom za životinje, i upitno je onda je li mi uopće možemo ići u tu investiciju. Zanimljivo je kako će budući azil, prema najavama, biti u potpunosti montažni, a za taj privremeni projekt najzaduženiji grad u Hrvatskoj izdvojit će vrtoglavih skoro 2 milijuna kuna. Procjena je negdje oko 2 milijuna kuna, mislim da je tako u grubo košta sve skupa. Dakle, tu se radi o montažnim kontejnerima, radi se o potrebnoj pristupnoj cesti, ogradama, dakle sve ono što je potrebno za takvu vrstu jednog privremenog azila. No, kada je riječ o brojkama, krajem prošle godine ta je cifra bila nešto niža. Pa to je u nekih 200-tinjak, 300-tinjak tisuća kuna, ne više od toga. Pred vijećnika je ovu informaciju gradonačelnik iznio tek na posljednjoj sjednici gradskog vijeća, i to prilikom rasprave o rebalansu proračuna. Planira se izgraditi privremeni azil u vrijednosti 364.988 eura. Više puta smo obišli navedenu lokaciju i uistinu će to biti onako kako treba i kako grad Dubrovnik zapravo zaslužuje. No, zaslužuju li napuštene životinje biti u blizini odlagališta, prvi čovjek grada nije komentirao. Podsjetimo, voditeljica projekta Adopt Žarkovica Ana Ivelja pred našim je kamerama još ranije pojasnila koje uvjete taj azil mora zadovoljavati. Ta pripremna faza potrajala je puno duže iz razloga što se sve radi po pravilniku veterinarske inspekcije. Iznimno je bitno da svaki detalj bude usuglašen s tim pravilnikom, tako da bi se odmah mogla dobiti dozvola za rad. Išli bi na nekih 70 mjesta kapaciteta samoga toga montažnog privremenog azila, tako da te cifre zaista ne bi trebale biti velike. Kao što sam rekla, najveći je problem, najveći trošak je svakako struja i voda. Tako bi groblje otpada uskoro trebalo postati dvorište novog privremenog azila za životinje, koje će, po svemu sudeći, do konačnog rješenja, nakon više od 20, čekati još nekoliko godina.